A upravo sada smo doživjeli trenutak da svi ti radnici zaposlenici, znači u sustavu javnih službi, očekuju da Vlada sutra izađe sa određenom ponudom, boljom ponudom u odnosu na ono što nam je zadnji puta ponuđeno. Mi uistinu očekujemo da će ovo vrijeme koji je bio period neke pauze u pregovorima, da će Vlada sutra, moramo biti optimistični, vjerovati, izaći sa boljom ponudom kako bismo zaustavili sve ono što smo mi po našim sindikatima krenuli raditi. A to su određene sindikalne i industrijske akcije koje, nažalost, u javnim službama nisu ni najmanje za građane dobre. Evo, sve ove službe što smo nabrojali, kada te službe stanu, staje jednostavno funkcionirati država i sustav za građane. Javne službe su uistinu jedan važan sektor za funkcioniranje države i za funkcioniranje građana. Evo, mi u sustavu zdravstva, da ne govorim i ne nabrajam i da ne ponavljamo se stalno onom što svi već znaju, nedostatku osoblja, manjku osoblja, preopterećenosti, prekovremenim satima, odlascima u mirovinu i svega ostalo, odnosu u inozemstvo, a na kraju krajeva i u mirovinu. To sam dobro rekla, jer puno ljudi odlazi u mirovinu, a mi nemamo mladoga kadra koji će se zaposliti i ostati, nažalost, na radnim mjestima koji su otišli u mirovinu. To vidimo i kroz naše članstvo, kako odlazi u mirovinu, da jednostavno mladi ljudi ne da se ne učlanjuju sindikate, nego ih nema na tržištu, većinom odlaze raditi tamo na bolja radna mjesta u inozemstvo, kako im je sad u EU omogućeno.